Hvala lijepa. Poštovani gospodine državni odvjetniče, u vašem izvješću ste vrlo jasno, precizno, objektivno i stručno iznijeli problematiku vezanu za privatne stanove u kojima žive zaštićeni najmoprimci, a s aspekta presude Europskog suda za ljudska prava. Naime, vlasnicima privatnih stanova je onemogućeno mirno uživanje njihova vlasništva, uslijed čega oni ustaju tužbama i traže zaštitu svog prava, međutim u tim tužbama ne uspijevaju pred domaćim sudovima, ali uspijevaju pred Europskim sudom za ljudska prava. Naime, u njihove stanove im je protiv njihove volje useljeni su stanari zaštićeni najmoprimci. Protiv njihove volje odlukom Vlade Republike Hrvatske određena im je zaštićena najamnina od 2 kune i 70 lipa po metru kvadratnom. Vlasnici stanova ustaju tužbom protiv Republike Hrvatske za isplatu štete koja se sastoji od razlike između zaštićene najamnine i tržišne najamnine. Mene zanima konkretno vaš stav vezano za ovu problematiku i da li državno odvjetništvo ima neke mjere ili mehanizam putem kojega bi moglo navesti Vladu Republike Hrvatske da izmijeni odluku o visini zaštićene najamnine i da je izjednači sa tržišnom najamninom, a sve u cilju toga da teret isplate odštete vlasnicima privatnih stanova bude što manji, onaj dio tereta koji će pasti na teret proračuna Republike Hrvatske, jer je činjenica da će oni ta svoja prava ostvariti pred Europskim sudom za ljudska prava i da će im odšteta morati kad tad biti isplaćena od dana kad je Hrvatski sabor ratificirao konvenciju o zaštiti ljudskih prava, to jest od 1997. godine do dana kada će uspjeti u tim svojim pravnim bitkama. Hvala lijepa. Odgovor na repliku, glavni državni odvjetnik Cvitan, izvolite. Hvala gospodine potpredsjedniče, poštovana gospođo zastupnice. Činjenica je da su odluke Europskog suda za ljudska prava na određeni način izvor prava u Republici Hrvatskoj. Činjenica je da i sudovi, a i državno odvjetništvo pažljivo prati sve odluke koje se donose. I u tom kontekstu se generalno govoreći daju određene sugestije resornom ministarstvu. Dakle, mi kao državno odvjetništvo možemo biti i jesmo inicijatori pojedinih zakonodavnih izmjena, ali o tome da li će Vlada Republike Hrvatske predložiti ovom Visokom domu izmjenu određenih zakona, na to utjecati ne možemo. U svakom slučaju, mislim da ste dobro naglasili ovdje, a to je činjenica da su odluke Europskog suda za ljudska prava izvor prava u Hrvatskoj. I s druge strane, kao što se u izvješću navodi, a što su bile primjedbe Vlade Republike Hrvatske, gdje je ukazano na određene slučajeve u radu državnog odvjetništva, činjenica je da vodimo o tome računa, da su se u nekim predmetima došlo je do pogrešnih odluka, odnosno ne odluka, nego neadekvatne ažurnosti i naravno da svaka ovakva, ne bih rekao primjedba, nego jednostavno upućivanje na nešto što možda sami ne bi i vidjeli poučno i dobro kako bi u budućnosti otklonili te nedostatke u radu.